da odpjeva hvalospjev ovoj sjedeći. Gospodi s vama, radosti mojoj. Ova usta
braća palima, a radostužnima. Dokida mržnju, uspostavlja slobodu i svladava nasilje. I zato u milosnoj ovoj noći primi sveti oče našu večernju žrtvu hvale. Od černje krada noćasti crkva po rukama službenika kao plagdanski poklon prinosi ovo svjeću. Mi znamo što ona govori, dok Bogu na čas govori i svjetli. Njezin je plamen podijeljen drugima, ali ga ustupljeno svjetlo nije umanjilo. Jer hrani ga mirisavi vosa, što ga skupljaju marje i pčelice. O, zaista blažena noć, u kojoj se nebesko sa zemaljskim božansko s ljudskim povezuje. Molimo te dakle, Gospodine, da ova svjeća posvećena na čast Tvoga imena neoslabljena ostane, da razgoni tamu ove noći i primljena na ugodan miris svjetlima nebeskim neka se pridruži. Plamenovaj jutarnja zatekla danica, danica koja ne zna zalaza, a to je Kristus krsnuli, povratnik od mrtvih koji svjetli svakom čovjeku. Te živi i kraljuje u vijeke vijekova. Početak knjige Poslanika. U početku stvori Bog nebesa i zemlje. Zemlja bijaše pusta i prazna. Tama se prostirala nad bezdanom i Duh Božji lebdje nad vodama. I reče Bog, neka bude svjetlost i bi svjetlost. I vidje Bog da je svjetlost dobra. I rastavi Bog svjetlost od tame. Svjetlost prozva Bog dan, a tamu prozva noć. Tako bude večer, pa jutro, dan prvi. I reče Bog, neka bude svod posred voda, da dijeli vode od voda. I bi tako, Bog načini svod i vode pod svodom, odijeli od voda pod nad svodom. A svod prozva Bog nebo. Tako bude večer, pa jutro, dan drugi. I reče Bog, vode pod nebom neka se skupe na jedno mjesto, i neka se pokaže kopno, i bi tako. Kopno prozva Bog zemlja, a skupljene vode more, i vidje Bog da je dobro. I reče Bog, neka prokrija zemlja zelenilom, travom sjemenitom, stablima plodonosnim, koja svako prema svojoj vrsti donose plod, što u sebi nosi svoj sjeme, i bi tako. I nikne iz zemlje zelenilo, trava što se sjemeni, svaka prema svojoj vrsti, i stabla koja rode plodovima, što u sebi nose svoj sjeme,
svako prema svojoj vrsti. I vidje Bog da je dobro, tako bude večer, pa jutro, dan treći. I reče Bog, neka budu svjetila na svodu nebeskom, da luče dan od noći, da budu znancima blagdan, danima i godinama, neka svijete na svodu nebeskom i rasvjetljuju zemlju, i bi tako. I načini Bog dva velika svjetila, veće da vlada danom, manje da vlada noć i zvijezdu. I Bog ih postavi na svod nebeski, da rasvjetljuju zemlju, da vladaju danom i noćom, i da rastavljaju svjetlost od tame. I vidje Bog da je dobro, tako bude večer, pa jutro, dan četvrti. I reče Bog, nek vodom provrvi vreba živih stvorova, i ptice nek nad zemljom polete, s vodom nebesom, i bi tako. Stvori Bog morske grdosije i svakovrsne žive stvorove, što mile i vrve vodom, i ptice krilate svake vrste. I vidje Bog da je dobro. I blagoslovi im govoreći, plodite se i množite, i napunite vode morske, i ptice neka se namnože na zemlji. Tako bude večer, pa jutro, dan peti. I reče Bog, neka zemlja izvede živa bića, svako prema svojoj vrsti, stoku, gmazove i zvjera svake vrste. I bi tako. I stvori Bog svakovrsnu zvjera, stoku i gmazove svake vrste. I vidje Bog da je dobro. I reče Bog, načinimo čovjeka na svoju sliku, sebi slično, da bude gospoda ribama morskim, pticama nebeskim i stoci, svoj zemlji i svim gmazovima što gmižu po zemlji. Na svoju sliku stvori Bog čovjeka, na sliku Božju on ga stvori, muško i žensko stvori. I blagoslovi Bog i reče, plodite se i množite, i napučite zemlju i sebi je podložite. Vladajte ribama morskim i pticama nebeskim i svim živim stvorovima što gmižu po zemlji. I doda Bog, evo daj vam sve bilje što se sjemeni po svoj zemlji i sva stada plodonosna što u sebi nose svoje sjeme, neka vam bude za hranu. A zvijerima zemaljskim i pticama nebeskim i gmazovima što gmižu po svoj zemlji u kojima je dah života, neka je za hranu sve zeleno bilje. I bi tako. I vidje Bog sve što je učinio i bijaše veoma dobro. Tako bude večer, pa jutro, dan šest. Tako bude dovršeno nebo i zemlja sa svojom vojskom. Sedmog dana, pošto Bog dovrši svoje djelo koje učini, sedmog dana počinje od svega djela koje učini. Riječ Gospoda. Blagoslivlja
bude u vijeke vijekova. Amen. Sedam predviđenih starozavjetnih čitanja čitat ćemo sada treće, koje je inače obvezatno. Govori o izlasku židovskog naroda iz Egipta po mraku. Evo upravo ovako kao što smo imali, po mraku ušli u ovu crkvu, katedralu, pa upalili svjetlo, pa tako i narod izabrani prošavši kroz Egipat, kroz Sinaj, kroz Crveno more, ušao u svjetlo svoje nove domovine. Tada Mojsije sa sinovima Izraelovim zapjevao
Boga i Tvom djecu i postigne dostojanstvo Tvoga naroda po Kristu Gospodinu našem. Amen. Sada ćemo poslušati dio iz 36. poglavlja proroka Ezekijela gdje Bog obećava da će stvoriti u nama novo srce. Bilo je grešno, nečisto, On će učiniti to srce krepostno i čisto. Ali ako mi hoćemo, ako mi nećemo, neće nikada. Naša suradnja, naša sloboda je nužna. Poslušajmo. Pitanje nije prva Ezekijela. Dođe mi riječ Gospodnja, sine čovječi, kada dom Izrael još živjaše u svojoj zemlji, poskrbuje svojim nedjelima i svojim uslovima i zato na njih izi svoj mjer svoj, zbog umira kojima razkrnuše. Rasija ih među narode i razkršiše se po zemljama. Sudio sam ih prema bogovima i nedjelima njihovim, ali među svim narodima s kojim dospješe, posljednjivak u moje sveto ime. Jer onima se govorilo, to je Gospodnji narod. Na morate izići iz zemlje Gospodne. I meni se zažali moje sveto ime, što ga dom Izrael pobešasti, u narodima među kojima dođe. Reci zato dom Izrael, ovako govori Gospodin Bog. Što činim, ne činim radi vas, dome Izrael, nego radi svetoga imena svojega, koji je bio svetušten među narodima u kojem dođu se. Ja ću posvetiti ime svoje veliko, posljednuto među narodima. Vi da osvjeru se posljedni i znači narodim da sam ja Gospodin, riječi Gospodina Boga, kad na vama ima na oči da je pokažen svetom svojom. Tada ću vas sarati iz svih naroda i skupiti iz svih zemalja i dovesti vas u vašu zemlju. Poštropit ću vas vodom čistom da se očistite, očistit ću vas od svih vaših nečistoća i od svih umija vaših. Dat ću vam novo srce, novo duh zadnut ću u vas. Izvadit ću iz tijela vašega srce kameno i dat ću vam srce od mesa. Duh svoju zadnut ću u vas da vodite po mojim zakonima i da čuvate i vršite moje naredbe. I nasadit ćete se u narodima kojim dadoh vašim osima i bit ćete narod moj, a ja ću biti vaš Bog. Riječ Gospodnja. Thank you.
početak svemu koji živi i hranuje u vijeku vijekova. Ovo je dio, vidjenja i staroga zajeta, a sada počinje Sveta misa, što će biti naznačeno i hvaljenje svećanom oltaru i zvonjavom i pjesmom Slava Bogu. Gloria in excelsis Наше
stari čovjek zajedno s njim raste, da onemoća ovo grešno tijelo, te više ne robujemo grijehu. Tatko umre opravdanim od grijeha. Pa ako umrijesmo s Hristom, vjerujemo da ćemo živjeti zajedno s njim. Znamo doista, Krist uskrišen od mrtvih više ne umire, smrt više njime ne gospoduje. Što umre, umre i grijehu, jednom za uvijek, a što živi, živi Bogu. Tako i smatrajte sebe mrtvima grijehu, a živima Bogu u Kristu Isusu. Riječ Gospodnja. Gospodin s vama. I s duhom tvojim. Čitanje Svetog Evanđelja po Mateju. Slava tebi, Gospodine. Po suboti u osvit prvog dana u tjednu dođe Marija Magdalena i druga Marija pogledati grob. I gle, nastade žestok potres jer anđeo Gospodin siđe s neba, pristupi, otkotrlja kamen i sjede na nj. Lice mu bijaše kao munja, a odjeća bijela kao snijeg. Od straha pred njim zadrštaste stražari i obamriješe. A anđeo progovori ženama, vi se ne bojte, ta znam Isusa raspetoga tražite, nije ovdje, uskrsnu kako reče. Hajde, vidite mjesto gdje je ležao, pa pođite žurno i javite njegovim učenicima da uskrsnu od mrtvih. I evo, ide pred vama u Galileju, ondje ćete ga vidjeti,
Evo, rekoh vam. Oni otiđoše žurno s groba, te sa strahom i velikom radošću otrčaše javiti njegovim učenicima. Kad eto im Isusa u susret, reče im: zdravo. One polete k njemu, obujme mu noge i ničice mu se poklone. Tada im Isus reče: ne bojte se, idite, javite mojoj braći da pođu u Galileju. Ondje ćete me vidjeti. Riječ Gospodnja. Slava tebi, Kriste. Drevna propovijed na veliku i svetu subotu započinje upitom: što je ovo danas? Te nastavlja: velika tišina na zemlji, velika šutnja i samoća, velika smirenost. Zašto? Zato jer kralj spava. Zemlja se prestrašila i zašutila, jer je Bog u tijelu usnuo i probudio pomrle od početka svijeta. Bog je umro u tijelu i oživio podzemlje. Preuzvišeni biskupe, braćo svećenici, dragi vjernici, u ovim riječima drevne homilije izriče se teologija Božje smrti. Sva uzaludnost ljudskoga zločina, te kratkoća, prolaznost i besmislenost đavolskoga pljeska i zadovoljstva. Jer kralj nije umro, on spava. Njegov usklis križa svršeno je, označio je samo jednu etapu njegove bogočovječje vječnosti, koja je započela anđeoskim navještajem u Nazaretu, tihim rođenjem u Betlehemu, javnim djelovanjem od Galileje pa sve do Judeje i bučnim mučenjem i brutalnim ubojstvom u Jeruzalemu. Etapu savršena ispunjenja volje očeve. No, i prije nego je u tijelu rođen, jednako u začeću, rođenju, životu, pregorkoj muci i spasonosnoj smrti, on je i dalje živ živcat. Sa životom smrt se sasta i čudesna borba nasta. Vođa živi pade tada i živ živcat opet vlada. Svečano pjevamo u uskrsnoj posljednici. Uskrsnu, kako reče. Da je tomu tako, svjedoče prve svjedokinje. Po suboti, u osvit prvoga dana u tjednu, dođe Marija Magdalena i druga Marija pogledati grob. Svjedoče i svi drugi učenici, osim Jude, koji nije vjerovao u živoga, pa se svojevoljno strmoglavio u smrt. Svjedoči i Petar, koji ga je zatajio, i ljubljeni učenik, koji je pod križem uz ražalošćenu majku stajao, ali i Toma, koji je na prvi glas posumnjao. Svečano, s anđelom Božijim, svi u jedan glas, uskrsnu, kako reče. Uskrsnu, kako reče. Snažna je istina i poruka ove svete noći. Druga snažna poruka jest: ne bojte se. Poruka je to ove vazmene noći, a koja je prethodila spoznaju uskrsnuća: ne bojte se. Naime,
obje Marije sa zabrinutošću su koračale prema grobu. Učenici još zabrinutiji, što više isprepadani. U strahu od Židova zatvorili su, zaključali kuću. Strah dviju Marija zasigurno je povećao snažan potres. I gle nastade žestok potres, jer anđeo Gospodnji siđe s neba, pristupi, otkotrlja kamen i sjede na. I anđeo Gospodnji, kojemu lice bijaše kao munja, zasigurno nije u prvi mah ohrabrivao. No, istina uskrsnuća, potvrđena otvorenim i praznim grobom i blagim anđeoskim glasom, u ljudski strah unosi božansku struju radosti. I bit će to sve dok osobno ne susretnu Gospodina, sveti će Matej zabilježiti. Oni otiđoše od groba, te sa strahom i velikom radošću otrčaše javiti njegovim učenicima. No, kad im na tom putu pristupa sam uskrsli Isus, vjera, pouzdanje i predanje postaje potpuno. One polete k njemu, obujmu mu noge i ničice mu se poklone. Da, to je to, to je moj Isus, moj rabi. Uskrsnu, kako reče, te sigurna koraka i glasa, iz punine srca, jednako Petru i svima koje pronađoše, svečano navijesiše, uskrsnuo je. Braćo i sestre, ovu istinu crkva već skoro 2000 godina propovjeda i cjelokupan njezin nauk na njoj počiva. Jer da nema uskrsnuća mrtvih, ni Krist nije uskrsnuo. Ako Krist nije uskrsnuo, zalud je doista propovjedanje naše. Zalud je i vjera naša. Zatekli bismo se kao lažni svjedoci Božji, što posvjedoči smo protiv Boga da je uskrisio Krista koga nije uskrisio, ako doista mrtvi ne uskrišavaju, jasno kaže sveti Pavao Korinčanima. No, ostavimo sada za trenutak biblijsko teološko promatranje istine koja je jasna i neupitna i promotrimo sebe u odnosu na njih. Bogu hvala, kako vidimo. I večeras smo, kao i svih ovih velikih i svetih dana, ispunili kako ovu katedralu, tako sve crkve u našoj biskupiji i narodu. Što vidimo u sebi večeras? I kakvim nas drugi vide? Ljude koji ovdje i sada nisu samo tijelom prisutni, nego osobe ispunjene radošću jer je Krist uskrsnuo, a što je u zalog i našega uskrsnuća. Ili možda sabrane suhe kosti doma Izraelova u kojima ne bijaše više duha, ne bijaše više života. Nažalost, ne znam, možda i do mene. Ali u ovoj svečajnoj noći i uskrsno ukrašenoj dvorani, kao da se čuje kliktaj glasa, pa i radosnog uskrsnog aleluja iz tjeskobe srca. Kao da toplina i radost srca ne struji ovom dvoranom Božijim hramom. I ne samo da se to osjeća ove svete noći. Osjećamo to svakdanje u svom životu. Tjeskoba snažno pritišće naše srce. Odakle i zašto? Na ovo pitanje naš najčešći odgovor i izvor za tu tjeskobu tražimo u egzistencijalnoj nesigurnosti, nemogućnosti vlastitim radom osigurati za sebe i svoju obitelj život dostojan čovjeka.
Da kako? Tu su i mnoga druga opterećenja srca, kojima je izvor to isto srce, koje ne želi biti po srcu Isusovu na Kalvariji probodenu, iz kojega je potekla krv i voda na spasenje sveg naroda. No, braće i sestre, ovo je noć, ovo je dan nade i utjehe. I vjerujem da se večeras u crkvu i na obrede došli i da čujete riječ utješne nade, ohrabrenja. Da službenik crkve poput velikog svećenika koji je od ljudi uzet i za ljude postavljen u odnosu prema Bogu prinese darove i žrtve za otkupljenje grijeha, što je garancija i zalog mira srca. Ali isto tako, da vas kao biblijski osiromašenu udovicu obrani od tlačitelja i zagovara kod ovozemaljskih moćnika, vođeni nadom vlasnika vinograda, da će poštovati njegova sina, da će poštovati glas crkve sa autoritetom koji crkva priskrbljuje molitvom, a sinoj smo u obredima Velikoga petka u sveopćoj molitvi molili za državne poglavare s nakanom da im Bog i Gospode naš upravi um i srce, da traže mir i slobodu svih ljudi. Eto, s tim autoritetom molitelja večeras sve one koji su primili odgovorne službe civilne odgovornosti za čovjeka i društvo pozivamo. Poslužujte svoj narod. Shvatite da istinsko bogatstvo političara, kao ostalom svake javne i privatne osobe, nisu raspadljivi šekeli koji su kadri izabrani ugušiti, nego miran, spokojan i dostojanstven život onih koji daju društveno i političko povjerenje. U današnjem ulomku iz Evanđelja čuli smo anđela kako poziva da se pođe u Galileju, to blagoslovljeno mjesto susreta s Uskrslim. U koju to mi Galileju večeras trebamo poći? Gdje to mi večeras možemo i trebamo Isusa susresti? Gdje to mi večeras možemo mir, sreću i blagostanje naći? Gdje, ako ne ovdje? Ovo je naša Galileja. Ovo je naše sveto tlo. Mjesto susreta s Isusom i života u Isusu. Zato nitko nema pravo iz naše nas Galileje svjesno izgoniti, niti svojim nedjelovanjem i seljenju tolikih mladih pojedinaca i obitelji pridonositi. Kroz sva ova desetljeća Krist je ovom zemljom pred nama i s nama išao, ma šta desetljeća, kroz sva ova stoljeća. Naši su ga pradjedovi na razne načine prepoznavali, a blagujući kruh života potrebitu snagu primali i ovdje, recimo još jednom, u svojoj Galileji ostali i opstali. Stoga i vas, draga braćo i sestre, u ovoj svetoj vazmenoj noći pozivam da poput dvojice tjeskobnih učenika na putu u Emaus prepoznate Isusa, koji će nam se i večeras u presvetoj Euharistiji, lomljenju posvećenoga kruha, pokazati i dati. Zamolimo ga da nam svijest i savjest očisti od zabluda, ukloni bolesti, glad od dagna, razriješi okove i otvori tamnice nepravedno optuženima i osuđenima, skupi raseljene sinove i kćeri roda našega, udjeli miran povratak u svoje obitelji svim putnicima, kao i svim izgubljenima na ovozemaljskim stranputicama, da svatko u svojoj Galileji u susretu s Uskrsim pronađe sebe i svoga bližnjega. Približavajući se
kraju ovog uskrsnog razmišljanja, želim se još jednom vratiti na drevnu propovijed na Veliku subotu, na onaj dijalog uskrsloga s praocem Adamom. Uzimajući praoca Adama za ruku, velim mu uskrslu: probudi se ti što spavaš, ustani od mrtvih jer te Krist rasvjetljuje. Ja sam Bog tvoj, a radi tebe sam postao tvoj sin. Radi tebe i radi ovih koji su tvoji potomci, sada govorim i zapovjedam svima što su okovani, iziđite. A onima što su u tami, nek vas svjetlo obasija, a usnulima ustanite. A tebi zapovjedam, probudi se ti što spavaš, jer te nisam zato stvorio da ležiš vezan u podzemlju. Ustani od mrtvih, ja sam život mrtvima. Ustani djelo ruku mojih, ustani sliko i priliko moja. Stvoren si sličan meni, ustani, iziđimo odavde. Ti si u meni, a ja u tebi, jer smo jedna nedjeljiva osoba. Pripravno je kerubinsko prijestolje, nosači spremni čekaju, odaje su uređene, jela pripremljena, urešeni su vječni šatori i pribivališta, otvorene su riznice dobra, a nebesko te kraljestvo čeka još prije postanka svijeta. Podigni se i ti, poštovani i dragi vjerniče, i drži do svoga dostojanstva, iziđi van, da te svjetlo uskrsloga obasija. Ti, upravo ti, slika si i prilika uskrsloga. Bog Otac stvorio te njemu slična. I zato On te noćas poziva da ustaneš, da iziđeš iz svoje svakodnevnice i svoje tjeskobe. Osjeti njegovu ruku u svojoj ruci na ramenu, vjerujući da ćeš i ti jednoga dana biti proslavljen dušom i tijelom u nebeskoj slavi. U toj nadi našeg uskrsnuća, vama, oče biskupe, u ime svih svećenika, redovnika, redovnica i vjernoga puka Hercegovačkih biskupija, izražavam iskrene uskrsne čestitke. Da svima nama, zajedno s vama, bude sretan i blagoslovljen slavni uskrs Krista Gospodina. Amen. Bože, nevidljiva Tvoja moć čudesno djeluje u svetim tajstvima. Ti si izabrao vodu da označiš blagodat krštenja. Bože, Tvoj je duh u počecima svijeta lebdio nad vodama, da joj dade moć posvećivanja.
Bože, ti si općim potopom označio novo rođenje, kada je jedna te ista voda potopila grešne i spasila pravedne. Bože, ti si Abrahamove sinove oslobodio od faraonova ropstva i kroz Crveno more posuhu proveo, da predoznačiš kršćanski narod. Bože, svoga si sina kada je kršten u vodama Jordana pomazao Duhom Svetim, dok je na križu visio i iz boka mu je navrla krv i voda. Poslije uskrsnuća on je naredio učenicima: idite, učite sve narode, krstite ih u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Pogledaj, Gospodine, svoju crkvu i udijeli krsnoj vodi snagu rađanja. Daj joj Duha svoga Sina, da čovjeka koji je na početku stvoren na sliku Božiju i krštenje opere od grijeha i nanovo rodi iz vode i Duha Svetoga. Molimo te, Gospodine, da po Tvome Sinu siđe u ovu vodu sila Duha Svetoga, koji s Kristom budu ukopani u smrt, neka s njime po krstu ustanu na život, po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Sve vode Gospodnje blagoslivajte Gospoda, hvalite i uzvisujte ga do vijeka. Drago braćo i sestre, mi smo po vazmenom tajstvu u krštenju zajedno s Kristom ukopani da s njime živimo novim životom. Zbog toga po završetku korizmene pokore obnovimo krsna obećanja, upalimo svijeće koje možete, koje imate. Zbog toga, po završetku korizmene pokore, obnovimo krsna obećanja kojima smo se nekoć odrekli Satone i njegovih dijela, te obećali služiti Bogu u svetoj katoličkoj crkvi. Najprije ćemo se tri puta odreći zla, grijeha, Satone, a onda ćemo tri puta izraziti svoju vjeru u Boga. Odričete li se Satone? Odričem. I svih dijela njegovih? Odričem. I svega sjaja njegova? Odričem. A sada kad budete govorili da vjerujete, podignite ruku i svijeću i izgovorite glasno: vjerujem. Svak za sebe u jednini. Vjerujete li u Boga Oca svemogućega, stvoritelja neba i zemlje? Vjerujem. Vjerujete li u Isusa Krista, Sina njegova jedinorođenoga, Gospodina našega, koji je rođen od Marije Djevice, trpio i bio pokopan, koji od mrtvih uskresno i sjedi iz desna Ocu? Vjerujem. Tako. Vjerujete li u Duha Svetoga, Svetu Crkvu Katoličku, općinstvo svetih, oproštenje grijeha, uskrsnuće tijela i život vječni? Vjerujem. A svemogući Bog, Otac Gospodina našega Isusa Krista, koji nas je preporodio vodom i Duhom Svetim i koji nam je dao proštenje grijeha, neka nas čuva svojom milošću u istome Kristu, Gospodinu našemu, za život vječni. Amen. Možete ugasiti svijeće. Thank you.
za novokrštenike koji su ovoj noći preporođeni, da ostanu ljubljena tvoja djeca, molimo te. Gospodine, izviši nas. Za prvobličesnike i potvrđenike, da životom svjedoče prijateljstvo s Isusom, otkupite nam čovjeka, molimo te. Gospodine, izviši nas. Za roditelje i kumove koji gaju Isusove prijatelje, da i oni još više voli Isusa Spasitelja, molimo te. Gospodine, izviši nas. Za nas koji smo se okupili slaviti svoje odkupljenje, da obnovljenom vjerom živimo po Evanđelju, molimo te. Gospodine, izviši nas. Za našu domovinu sa svim njezinim potrebama, da živimo u miru i obnovimo što je u ratu oštećeno, molimo te. Gospodine, izviši nas. Za naše umrle i poginule, da budu pridruženi Kristovoj slavi, molimo te. Gospodine, izviši nas. Oče nebeski, mjesto sve pod ovom svetu, mi smo sjedili i govorili ona krsna obećanja koja su drugi naši roditelji i kumovi izgovorili od nas kad smo bili mali. Pa sada smo im izgovorili svjesno, razumno i slobodno. Daj da rastemo uvjeri u ta obećanja i da se uvijek odličemo zlatić.
Molite, braćo i sestre, da moja i vaša žrtva bude ugodna Bogu Otcu svemogućemu. Primi, molimo, Gospodine, darove i molitve svoga naroda. Ovaj prinos počeo je vazminim tajstima, daj da nam bude na vječno spasenje po Kristu Gospodinu našemu. Amen. Gospodin s vama. Gore srca. Hvalu dajmo Gospodinu Bogu našemu. U istinu je dostojno i pravedno, pravo i spasonosno da tebe, Gospodine, u svako doba, a osobito noćas svečanije slavimo, kada je Krist žrtvovan, naš vazmeni jaganjac. On je naime pravi jaganjac koji oduze grijehe svijeta. Svojom smrću on je uništio našu smrt, a svojim uskrsnućem obnovio naš život. Stoga sav svijet na krugu zemaljskom klikće zanosnom vazmenom radošću, a i višnje sile i s njima anđeoske vlasti zajedno pjevaju pjesmu tvoje slave, govoreći bez prestanka. Svet, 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 Gospodin Bog sam, u nas su nebesa i zemlja tvoje slave, Hosana u visini. Blagoslovljen koji dolazi u ime Gospodnje, Hosana u visini. U istinu sveci, Gospodine, izvore svake svetosti, tebe zato molimo, prosom Duha svoga posveti ove darove, da nam postanu tijelo i krv Gospodina našega Isusa Krista. Kad se dragovoljno predao na muku, on uze kruh, tebi zahvali, razlomi i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i jedite od ovoga svi, ovo je moje tijelo koje će se za vas predati. Isto tako, pošto večeraše, uze kaleš, ponovo ti zahvali i dade učenicima svojim govoreći. Uzmite i pijte iz njega svi, ovo je kaleš moje krvi, novoga i vječnoga saveza, koja će se proliti za vas i za sve ljude na otpuštenje grijeha. Ovo činite meni na spomen. Tajna vjere. Slaveći dakle spomen smrti i uskrsnuća Tvoga Sina, prinosimo Ti, Gospodine, kruh života i kaleš spasenja i zahvaljujemo Ti što si nas pozvao da stojimo pred Tobom i Tebi služimo. Smirno Te molimo da nas, pričesnike tijela i krvi Kristove, Duh Sveti sabere u jednu. Spomeni se, Gospodine, crkve svoje širom svijeta, usavršio ljubavi zajedno s papom našim Franjom, biskupom našim Ratkom i sveukupnim svećenstvom. Spomeni se i naše braće i sestara koji usnuše u nadi uskrsnuća i svih koji preminuše u Tvom smilovanju, privedi ih svjetlu svoga lica. Molimo Te, smiluj se svima nama, da zavrijedimo biti sudionici vječnoga života s blažnom Bogorodicom Djevicom Marijom, s blažnim Josipom njezinim zaručnikom, s blažnim apostolima i svima svetima koji su živjeli u Tvojoj ljubavi, da Te hvalimo i slavimo po Isusu Kristu, Tvome Sinu.
O Kristu Iskristo miju, o Kristu, tebi Bogu Otcu svemogućemu, u jedinstvu Duha Svetoga, svaka čast i slava, u sve vijeke vjekova. Ako nekoga treba pohvaliti večeras pod ovom svetom misom, to su djeca ovdje u katedrali, ova mala djeca. Kad ona šute, odnosno kad ona miruju, kad ne viču i ne skaču, onda je pravi mir tajac. E, noćas večeras je bio tajac. Vi, roditelji, odgajate svoju djecu, pa ono što ste u krštenju dali, što ste u krštenju, da e to razvijate i u svojoj kući i u ovoj crkvi. I ponašanjem, i molitvom, i sklapanjem ruku, i kazivanjem na vanjski način, tako dijete raste u vjeri. Ni ne zna da raste kao što ne zna da raste, tako ni ne zna da raste u vjeri. E to vi omogućujete, a mi svećenici s ove strane oltara pripomažemo. Neka sva ova djeca i sva koja su krštena ove godine i koja će biti krštena ove godine rastu u milosti, dobi i mudrosti i pred Bogom i pred ljudima. Za njih ovaj Oče naš. Oče naš, koji jesi na nebesima, sveti i sveti ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Hleba nas svagdašnji daj nam danas i otpusti nam duge naše, kako i mi otpuštamo dužnicima našim. Izbavi nas, molimo, Gospodine, od svih zala. Daj milostivo miru naše dane, da s pomoću Tvoga milosrđa budemo svagda i slobodni od grijeha i sigurni od sviju nereda, čekajući blaženu nadu, dolazak spasitelja našega Isusa Krista. Gospodine Isuse Kriste, ti si rekao svojim apostolima, mir vam ostavljam, mir vam svoj dajem. Molimo, ne gledaj naše grijehe, nego vjeru svoje crkve, daruj joj mir i jedinstvo kako je volja tvoja, koji živiš i kraljuješ u vijeke vjekova. Amen. Mir Gospodnji bio vas da s vama. Pružimo mir jedni drugima. Mir tebi, mir tebi. Ovo sjedinjenje tijela i krvi Gospodina našeg Isusa Krista. Miru nama pričesnicima. Thank you.
evo jaganca Božijega, evo onoga koji oduzima grijehe svijeta, blagonima koji su pozvani na gozbu jagančevu. Gospodine, nisam dostojan, priđeš pod krov moj, nego samo reci riječ, i će duša moja. Tijelo Hristovo, čuvalo me za život vječni. Amen. Krvi Hristova čuvala me za život vječni. Amen.
Sutra na dan Uskrsnića Sina Božijega, Svete mise će biti u 7, 8, 9, 10, u 11 sati će predvoditi Svetu misu naš biskup Ordinari i naveče Sveta misa u 18 sati.